Zdravo, zdravo, dragi moj. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Barsov šokantan komentar na fotografiju Jagmur u njenoj vjenčanici. Glumci Baris Baktaš i Jagmur Yüksel, koji su započeli romantičnu vezu u seriji koju glume glavne uloge, ponovo su postali trend na društvenim mrežama. Fotografija para u vjenčanici, nedavno podijeljena, osvojila i njihove fanove. Međutim, neobični komentari nisu bili neizbježni. Konkretno, komentar Baris Baktaša dočekan je sa velikim iznenađenjem od strane njegovih pratilaca. Vidjevši fotografiju Jagmur Yüksel u vjenčanici, Baktaš je uključio sljedeće izjave u svoju objavu na svom profilu na društvenim mrežama. Mislim da ti vjenčanica odlično stoji, Jagmur, ali meni si prekrasna. Drago mi je što te imam. Ti si najljepša žena u mom životu. Ovaj romantičan i pohvalan komentar oduševio i iznenadio njihove fanove. Zato što svijet časopisa općenito očekuje više drame i kontroverziju, vezama i publikacijama slavnih. Međutim, njegovi sljedbenici su pozitivno primili Baris Baktašov iskren komentar. Jagmur Yüksel je odgovorila na ovaj komentar i zahvalila se. Svaki trenutak s tobom je dragocijen. Hvala ljubavi. Divno je biti s nekim. Poput tebi. Njihova veza i dalje je među najprečenijim i najvoljenijim parovima u svijetu časopisa. Šta vi mislite o ovoj temi? Svoje mišljenje pišite mi u komentare. I svakako ostanite uz moj kanal. Veliki pozdrav.